Evo dobro večer svima, 26.3.2018. godine, moj ime je Balint. i večeras imamo opet kao i svaki ponedjeljak webinar. Znamo da se jako puno radi, čestitam svim novim liderima, svim novim masterima, neke smo i objavili. Vidjeli ste kako je bilo lijepo ovaj tjedan u Splitu, oko 60 ljudi. Drago mi je, pošto dugo nismo bili tamo, da su ljudi željni informacija i da lijepo funkcionira posao. A isto tako je bilo i u Zagrebu, u Ljubljani, gdje smo se upoznali sa novim suradnicima i ova dva tjedna su bila izuzetno burna. Prošli tjedan smo bili, Nikica je držao webinar, bili smo u Pragu na jednom specijalnom treningu koje je organizirao i financirao Skyway Capital za sve regionalne lidere i top eksperte. I stvarno, evo, događa se svaki dan nešto ovih 15 dana. Ja mislim da sam dva dana bio u kući, a ostalo negdje na putu. I evo sve je proteklo u najboljem redu, ostali smo zdravi i čitavi, a ovaj mjesec imamo još Beograd, u srijedu 18 sati u hotelu Srbija, pa evo sve koji su tamo u blizini vas pozivam. Da, izostavio sam i Novi Sad, je bio fantastičan, prije nekih 7-10 dana, više ne pratim i vrijeme isto su napunili dvoranu čestitam voditeljima liderima iz subotice novog sada iz beograda koji su bili tamo i pozvali toliko ljudi a vjerujem da će evo sad u srijedu biti beograd odličan a još u četvrtak nam stoji osijek i onda smo zaokružili ovaj mjesec sa svim offline seminarima, nažalost u Rijeku, Beć i u Suboticu ovaj mjesec nisam stigao, jer primijetit ćete, stvarno treba to i fizički i psihički izdržati, ali čeka nas četvrti mjesec, travanj, april, koji će biti isto jako uzbudljiv, najvažnija informacija 21. četvrti. Hotel Antunović, od 11 pa tamo negdje do 16, vidit ćemo kakvi će biti naši predavači iz Skyway Kapitala, e, bit će to jedan odličan seminar gdje ćemo dobiti mnoštvo novih informacija, svi ćete se moći upoznati sa ljudima iz kompanije, e, prije toga, evo sad ćemo, ovih dana pripremiti sve, moći ćete na jednu mail adresu poslati sva vaša pitanja koje ćemo prevesti i onda ćemo im poslati nekoliko dana ranije da se mogu pripremiti, da nam daju odgovore, da dobijete sve odgovore iz prve ruke. Ja ne znam koliko danas novih ljudi ima, a ako netko ima da prvi puta sluša webinar ili još nije bio na nekom seminaru u ovim gradovima koje uh, uh, odrađujemo, ja bih molio da tu lijevo u chat samo upiše ovaj, da je prvi puta ili nešto, nek napiše da znam, jer ja mislim da ove informacije što sam pripremio za večeras će barem pola webinara oduzeti, a ako E, ako e, nemamo novih onda možda ćemo danas čak i preskočiti onaj projekt koji e, svaki puta slušate uglavnom da bude malo konstruktivniji e, i da e, bu, bude malo praktičniji ovaj webinar večeras ja mislim da i nemamo novih, ako se neko pridruži kasnije nije nikakav problem. Imamo sve webinare snimljene koje je, možete dati jedan od prošlih, je bio Nikica odličan ili neki od pretprošlih, pa da pošaljete ljudima da čuju. Ajde da krenemo nekakim redom. Idemo krenuti od najdosadnije teme, odnosno Eh, jedna od novijih informacija eh, svi ste dobili jedan mail prije nekih 3-4 dana više i ne znam kada eh, Skyway Capital je poslao neke eh, smjernice koje se trebamo držati eh, ove smjernice u biti nisu ništa novo to je sve već bilo i napisano i u back office -u, samo što su sada odlučili da te neke stvari stave u ugovor, tako da od sada ugovore koje budete potpisivali, sad ne znam kada će to točno staviti, bit će sve u tome. Ja mislim da ovih desetak točaka nije tako puno, pa ću ja to prevesti na hrvatski. Stavit ću na mail i stavit ću u našu Facebook grupu. Evo samo nešto da prođemo, ono što je najvažnije, dakle, na webinarima sve što se čuje, što se održava, treba paziti da ne uveličavamo. Dakle, to je jedna od točaka, nemojte koristiti, uveličavati projekte, davati nekorektne informacije za Skyway, odnosno, da na taj način <clears throat> Skyway Capital investitore dovedemo u dilemu. Onda nemojte koristiti na vašim privatnim web stranicama koje kreirate, naravno dozvoljeno je, isto neke stvari, video koje su neslužbene, koje, su, koje netko možda napravio, onda da ne koristimo one slike sa Putinom, na primjer, koje je fotomontaža, da on drži te e, certifikate. E, da. e sad, ovo je jedna dilema koju sam sa Mađarima danas raspravljao, da ne koristimo, da prodajemo dionice. To je istina, to imaju pravo, međutim, ako to na engleskom govornom području kažemo, share, oni, oni nemaju, oni imaju jedan općeniti naziv, dionica, ruski je to akcija, u Srbiji isto kažu akcija, dakle, najpravilnije bi bilo riječi da su to udjeli, ili kako oni govore, to bi trebalo biti tako da mi posuđujemo novac kompaniji crowd investing od čega će kasnije biti dionice kad izađu van na burzi. Ja sam baš tako i rekao na jednoj sada mađarskoj konferenciji za eksperte i veće nivoje da ja i tako objašnjavam ljudima kad me neko pita da li su to dionice iako vidjeli ste da je nekada u razgovoru uvijek spominjamo da jesu dionice međutim ipak to još nisu dionice nego jedni udjeli koji kad bude firma vani na burzi onda će biti dionica zašto je to važno upravo zato što u nekim zemljama gdje se jako dobro radi češka belgija i tako nekim još europskim zemljama je bilo pomena da Skyve Capital nema dozvolu za prodavanje dionica. I to je točno tako, Skyway Capital nikada nije ni govorio da prodaje dionice, znači, na, na taj način, jer mi nismo vani na burzi. Dakle, evo, mnogi su tražili da malo to prođemo, pa, evo, da, da i to... E, da, ne, ne trebamo obećavati i garantirati dobit u i projektima. Pa to je normalno. Mi znamo da je svaka investicija pa čak i novac kad stavimo u banku i to je rizično, nismo sigurni kako će to biti. Dakle, ja uvijek znam reći nemojte prodavati kuću, nemojte vikendicu, nemojte muž ženu i staviti sve novce unutra, bez obzira koliko vam se sve činilo, jer uvijek može biti neka viša sila, da li vremenski će se odužiti, mi ne možemo znati da li će izaći za 6 mjeseci, za 6 godina kompanija na burzu, naravno svi željno očekujemo, pa tako i sama kompanija, da što ranije izađu, ali opet ne pre rano, nego da kompanija bude dovoljno jaka, sa ciljanim projektima. Dobro, ovo za ekotehnopark, to nije bitno. Da, da spomenemo osma točka, da postoji znači rizik, to isto vjerojatno ovaj svako i kaže od vas. Da ne koristimo neke druge simbole. I da imamo deseta. Eto, uglavnom to bi bilo to ovako najkraće rečeno. Sada vidim jeste nešto pisali. Kaže Nikica možda investiranje u buduće dionice, pa to je u redu, da. Biće snimak webinara naravno, ovaj Tara. E, ok, dobro. Inače ako budemo normalne normalne ove tjedne webinare držali i sve onda malo ti ljudima smeta to upisivanje u chat, ali evo, danas ćemo to dozvoliti, tako da nije, nije ovaj e, problem. E, to je znači, što se tiče to, toga, ja mislim da će čak i možda i na web stranici biti to prevedeno, nisam pitao našeg prevoditelja, da li su mu dali, ali nije problem, ja ću to ovih dana, čim stignem prevesti, tako da e, budete imali ovaj a to će biti naravno jel u ugovoru stavljeno. A onda e, sa referral linkovima, referral linkovi normalno jel funkcioniraju. E, da, e, događa se često da pošaljete neki video sa referral linkovima i ljudi kliknu na to, kasnije pošaljete vi vaš referral link i međutim povuče link od nekoga drugog i vaša nova osoba se registrira dalje. Ono što ja nikada nisam radio, da sam poslao nekome refera link, nego to zajedno napravimo. Dakle, ako zajedno napravite, ako se ne možete vidjeti sa ljudima, onda sjednite na Skype i napravite na taj način, ako ne možete uživo sjesti, da napravite registraciju. Prvo zato što ne smije registracija trajati duže od 5 do 10 minuta, jer opet može otići na Skyway Capital, a drugo, da pomognete vašim novim suradnicima kako treba napraviti registraciju. Moj način rada je da sjednemo zajedno na kompjuter i ako osoba i malo barata sa računalom, onda dam njemu da upisuje i uz moju pomoć. I ta registracija traje ako ide tako 3 do 5 minuta. Naravno, ako mi radimo registraciju minutu, dvije, to i onda nećemo imati takvih problema, to je moj, moj prijedlog. Ovako, mi imamo jednu opciju u našem back office-u, u settings, odnosno podešenja, sada nisam ja još prebacio na hrvatski, gdje si možete upisati zakonskog nasljednika. Dakle svako bez obzira na godine može upisati ime, prezime, e-mail i telefon sa nekima koga želi, znači za zakonskog nasljednika. Međutim ako to i ne upišete, mi smo pitali baš Kudrašova kako funkcionira, znači ako neko nažalost, dogodi se neka nesreća ili, ili umre prirodnom smrću, zakonski nasljednici su dužni da kažu u ostavinskoj raspravi da je osoba posjedovala dionice i onda kada se to napiše, jedna takva ostavinska rasprava, to sa dokumentima se šalje u Skyway Capital i onda će se prepisati na nasljednika ili nasljednike ali najjednostavnije je da nekoga upišete, muža, ženu, djecu, u tamo i onda će to olakšati taj proces. Dakle, to smo riješili. Nekih novih stvari, webinar će biti snimljen i on će biti sutra ili prek sutra. Mi nemamo utjecaja da stavljamo na YouTube to radi jedna gospođa Marija koja stavlja i ona to odrađuje za nas, Dakle, samo će se pojaviti i bit će u našoj grupi objavljeno. Najkasnije preko sutra to uvijek bude. Primijetili ste da postoji, postoji dvostruka autentifikacija. E sad, svako u svom back officeu ako želi, može uključiti, međutim, ako vam netko drugi radi i ulazi na vaš back office, to će njemu napraviti dosta problema, jer mi imamo ljude koji vode i za 20 i za 30 ljudi back office i problem je da ne možeš sa email adresom, sa lozinkom samo ući, nego ta osoba mora dobiti neke kodove i kad te kodove izdiktira naravno svaki 20 sekundi se mijenjaju ti kodovi onda to predstavlja jedan problem moj savjet ako ne morate a nemojte to uključivati nitko vam dionice neće ukrasti nitko vam novce ne može ukrasti bez vaše SMS ili email koda koja će koja će doći jel dakle ali ako želite možete to uključiti potrebno je da skinete na vaš mobitel ili neki tablet google autentifikator i tamo će se odrediti znači skenira se jedan kod i onda ćete imati uključen taj autentifikator. Ja sam ga nažalost uključio, ne namjerno, išao sam malo testirati, tako da ga ja imam uključeno. Ali kažem, ako imam 20-30 računa i svima je uključeno, onda to jednostavno ne možete voditi računa o svemu tome i to je jedan veliki problem. U biti, ko zna da li će oni to i zadržati, jer nismo mi jedini kojima to predstavlja problem nego i drugima vidit ćemo kako će biti Rečeš koliko bo jedna delnica vredna? pa jedna dionica će na prvi dan na burzi biti jedan dolar to, to znamo svi jel mislim da ne moramo svaki puta ponavljati na certifikatu piše i na ugovoru piše dakle nominalna vrijednost je 1 dolar jedne dionice ka, sa prvim danom na burzi. Evo i Laslo naš sponzor nam se priključio. Njega pozdravljamo. Bila je delegacija iz San Marina. Ministar turizma i zaštite okoliša i on je izjavio da će u Minsku, u Ekoteknoparku i u Minsku, u Tvornici, sve su to obilazili i rekao je da je buduća tehnologija transporta i ako stanovnici budu željeli, on vidi za tri godine da se izgradi nije velika država ali da se spoji fakultet sa bolnicom i tako da se ne, riješe neki prometni e, problemi mala je zemljica ali opet je dosta gusto naseljena i naravno i oni isto trebaju imati e, ovaj, e, e, trebaju imati e, rješenje prometa Evo, upravo je o to o što govorimo, jevo, i on kaže da li je moguće da se drugi dan dionica smanji, e to je ono što sada piše u ovome, dakle, ne možemo mi e, reći koliko će biti, da li će biti veći ili ne, dakle, ne smijemo obmanjivati. A ako onaj koji me poznaje zna da ja najviše ne volim tako prognozirati nešto i maštati i, i govoriti šta će biti, Dakle, moguće je, moguće je, da prvi dan naraste i na 3 dolara, a moguće je da padne na 50 centi. Jel? Dakle, sve je moguće, e, firma će raditi sve da bude što jača, da što više ciljanih projekata. Zato mene, sad ću reći iskreno, ljuti kad neko non stop pita kada ćemo, jer on samo razmišlja da se izađe van na burzu i da on prvi dan proda tih svojih 25.000 dionica, najčešće takvi i pitaju. I onda šta god bude sa firmom, njega nije briga. E, trebate znati samo jednu stvar. E, mi smo dio Skywaya. Svaki onaj koji je uložio i 15 dolara, on je dio Skywaya. I e, on e, sudjeluje u projektu. Dakle mi svi trebamo pomoći, dakle da, da li će neko pomoći sa svojim, svojim investicijom, da li će neko pomoći da angažira druge investitore, neko će držati webinare, neko seminare, dakle svako sam odlučuje s koliko želi pomoći. Ja sam vidio da je projekt pravi, vidio sam da je odličan, vidio sam da u kompaniji stoje ljudi koji znaju šta žele. Gospodin Junicki je fenomenalna osoba i ja sam zato dao maksimum od sebe. Ne mogu reći da 100% radim, nekad radim 70%, ali mislim da koliko god je u mojoj moći ja, ću raditi i dok god budem mogao. A vjerujem da što više takih ljudi bude, da će nam svima biti zajednički dobro. Uglavnom, ovi momci iz San Marina su potpisali, mi to zovemo predugovor, oni to zovu na neki drugi način. Uglavnom, predugovor to je namjera da oni žele uzeti te projekte. Aha, evo Saša kaže, da, može se isključiti, da, tako je, imaš pravo. Ja ću ga sad ostaviti radi testiranja i sve. A jako važna informacija delegacije Kazahstana 12. do 14. 3. iz grada Almatije, to je na jugu Kazahstana, oni žele jedan projekt Kalkaman metro stanice do Kaskelen dio grada. Dakle, oni su došli, poslali su svoje stručnjake, osmrda delegacija, Posle, e, pregledali su su i tvornicu i tehnologiju izuzetno su zadovoljni znamo da Kazahstan ima već nekoliko projekata o kojima se pregovara a ako tako krene i će ubrzo i tamo isto izgradnja. E, onda e, tvornica u Minsku se ovih ovaj dana oprema najmodernijim alatima i strojevima za proizvodnju najsloženijih metalnih dijelova to im je isto važno jer moći će sami sve potrebne dijelove sami izrađivati i manje vremena i novca dakle neće morati nekim drugima e sad ono što je najvažnije sve ono što u tvornici u minsku bude pokrenuta proizvodnja i, i način to će se kopirati dakle kada otvore sada tvornicu u indiji u Izraelu, Indoneziji, Kanadi, gdje, gdje su planirali Slovačku, ne smijemo zaboraviti, onda ćete se to samo sve iskopirati i jednostavno za nekoliko mjeseci tvornica može biti u punom e, pogonu. Tako dakle, da mislim da je to ovaj jako važno. Onda imamo ovo, e sad možete pogledati, dakle... E, Sad sam stavio na hrvatski jezik. Kada idete na novosti, ovdje imamo sve novosti. Kad kliknemo na te sve novosti, tada će nam se otvoriti, e, pardon, sad je preskočio, otvorit će se, pretplati se na novosti. I kad na to kliknemo, onda kaže ovako, e, spasibo, Eh, zahvaljujemo i na vašu e-mail adresu će od sada stizati sve novosti. <gled> dakle, eh, važno je na kojem jeziku ste vi to uključili. Ako ste uključili na hrvatskom, zasada sada će te novosti ići engleski. <gled> Ako uključite na ruskom jeziku, dobit ćete na ruskom jeziku novosti. Ja? Kao i bonus kada dobivate dobivate na onom jeziku izvještaj na koji ste si e, uključili. <tak> Tako e, to si možete da dobivate sve e, nove informacije. Onda imamo <tak> 11. faza. <tak> u 11. fazi su se e, dogodile neke, odnosno u 10. fazi, neke stvari, evo samo da nađem ovdje. 11. faza će biti, znamo, 11. četvrtog u 10 sati po našem vremenu. Evo ga tu je. Što se mijenja? Mijenjaju se svi paketi. 25% će u prosjeku biti manji paketi, još nemamo to obično, ili taj dan, ili dan ranije prije faze daju, tako da nemamo te informacije unapred, ali ako ja budem negdje uspio dobiti slike i sve, planiramo izraditi i jedan letak o tim novim paketima u 11. fazi, ako to uspijemo, bit će do 21. četvrtog da seminara u Zagrebu i to napravljeno. Ako ne, onda ćemo poslije poslati poštom, autobusom, tako da dobijete svi. Uglavnom, prodaje 25 milijuna dolara udjela i ostvarenje planova i zadataka. Evo što su u, 11, u 10. fazi napravili, što nije bilo u planu. Odnosno do desete faze. Znači sve zajedno. Kaže, e, gradski, e, gradska laka dionica. To je bila napravljena prije planova. Unibike je bio napravljen prije. E, Unicar sa 18 sjedala. 48 sjedala dupli unibus, to je onaj sa invalidima što smo slikali i video u parku. Vlastita proizvodnja sa najmodernijim postrojenjima, sad da prevodim, nisam stigao to prevesti, i normalno evo to je ono da vlastita proizvodnja je puno jeftinija, brža, bolja kvalitet, kvaliteta i bolja učinkovitost vlastita proizvodnja kotača i elektromotora zatim vlastiti ured u titan robnom centru tržnom centru tamo ima jedan ured i Unikont, to su vozila za kao kontejneri E sad pazite jednu informaciju koja će vas iznenaditi. Ja usput ne mogu gledati chat. Ako nešto pišete neću sad vidjeti. Kaže ovako, kompleks najbrže staze neće se prvo izgraditi u Bjelorusiji. Najvjerojatnije. Kaže ovako, zbog određenih e, poteškoća sa zakonima, odnosno sa e, vladama, ne, ne sa vladama, nego sa gradskim ocima, evo tako bi to preveo. Anatolij Junicki će osobno e, odlučiti za otprilike dva mjeseca. Tamo će biti izgrađeno gdje će biti jeftinije, jednostavnije izgraditi i traže takvu arapsku zemlju gdje će to biti najbolje izgraditi. Dakle, ono što su spomenuli prije nekog vremena, nekih mjesec dana, mislim u Slovačkoj ili Ukrajini, više se ne sjećam da je moguće da će biti u nekoj arapskoj zemlji. Uglavnom, kompleksni plan za taj kompleks najbrze pruge, projektna dokumentacija je potpuno gotova, planovi za izgradnju tog brzog juni speeda, koja će ići brzinom preko 500 km na sat, trenutno je u fazi proizvodnje. Evo, to je prvi službeni podatak, a na Inotrans u Berlinu 2018. će biti predstavljeno. To je e, Junicki rekao. Što će u, na Ecofestu biti predstavljeno, još jedna e, pruga koja će biti super lagana i bit će jeftinija za proizvodnju, a učinkovitost će biti i e, ista kao i ove što imamo a naravno proizvodnja odnosno cijena će biti puno jeftinija u ekotehnom ćemo vidjeti dvije nove e, pruge za teren dvije teretne pruge a u svijetu najveći dron koji postoji koji će moći e, prevesti jednu Tonu. dakle ono što je još Sergej Sibirjakov rekao u budimpešti prošle godine da će proizvoditi vlastite dronove kargo dronove dakle više od jedne tone će moći prevesti i to će koristiti takve dronove naravno za izgradnju što smo već spominjali nekoliko puta i na taj način neće morati helikopterima unajmiti helikopter helikopteri koji su izuzetno skupi i opet ovise od drugima. Najviše mi se sviđa u Skywayu filozofija da žele imati sve svoje, znači i vlastiti novac, vlastitu proizvodnju, da ne moraju od drugoga, znači samo sirovi materijal će naručivati od drugih, a sve žele sami proizvoditi. Još ćemo u Ekotekno parku vidjeti, vlastiti elektroauto koje nema takve sličnosti u svijetu, a to će biti prvo proizvodnja za hendikepirane osobe i i malo druge, sa specijalnim kotačima i elektroauto koji će Aha, da će se moći koristiti sjedeći i da neće morati ljudi izlaziti van, znači iz tog automobila. I onda još jedna informacija koja je jako važna, da gospodin Junicki, dobro, pogledao sam malo vaš čet, gospodin Junicki je izuzetno zauzet sada sa ovim projektima, Znamo da je ovi dana u Emiratima, pa ide u Indiju, zatim u Indoneziju i negdje, pazite sada, između 20. i 25. četvrtog će dati ponovni intervju i ono što svi čekamo o ciljanim projektima. Zašto o ciljanim projektima nemamo javne informacije? Kaže, za ciljane projekte, jedino tada ćemo davati informacije kada su svi ugovori potpus, potpisani ovjereni dakle vjerodostojni i nitko drugi na to ne može više utjecati nažalost imali su takvih slučajeva u indiji gdje su indijci otkazali neke ugovore to možda nije javno nikad rečeno ali upravo zato što su preuranjeno dali neke informacije, ja mislim, ne znam sada u kojim ciljanim projektima, da li kod lame, da li negdje drugdje, uglavnom neke ugovore su otkazali, jer naravno konkurencija umješala svoje prste. Još jedna važna informacija, 15. faza što se tiče Poslova normalno e, funkcionira, dakle, znači sve faze do 15. faze normalno funkcionira. Ne vidimo nikakve velike poteškoće da ne ostvarimo dakle, do 15. faze sve faze. I e, nema ništa što ne možemo unapred isplanirati dakle to ide sve naprijed što se tiče faze i financiranja aha kaže što se tiče faze ako un, e, ranije završimo poslove ili ranije isfinanciramo faze jedno od ta dva onda se faza završava evo to je isto dobro znati uglavnom e, Drago nam je priopćiti da je kompanija, sad se misli na korporaciju, dakle, ovo, ovo što vam sada čitam i prevodim, ne, nije za Skyway Capital. Jel? Dakle, sa ono što smo planirali, uspijevamo i uspjećemo sa manje, manje troškova i sa kraćim rokovima izgraditi. Evo to je što se tiče to je što se tiče ovoga, ovoga dijela što je Junicki dao informaciju. Kada će nam blokirati kancelariju? Evo Mirjani i meni je blokirana kancelarija. Uh, sami smo si krivi jer smo klikali na onaj link i to je upravo sljedeća informacija koje sam htio reći. Dakle, svaki put kada uđemo sada u svoj back office, dobijemo jedan mail i, i kaže ako vi niste ovaj, kliknuli, uh, pardon, idemo od, od početka, dobijete jedan mail i kaže ako ste vi ušli u vaš, vaš web ured, vašu kancelariju, nemojte ništa raditi. Naravno, ja pametan, onako u splitu, već umoran na večer, brzo, idem ja klikni da vidim šta je to i normalno blokirao sam si u petak na večer. Pisao sam na chat, kažu ovaj, cure na chatu, napraviti si selfie sa osobnom iskaznicom, slikao sam, poslao sam na mail koji mi je e, navela i kaže, e u ponedljak će vam biti odblokirano. A ja kažem, a ja moram sad odmah prebaciti novce. Kaže, upravo je takva procedura, znači prvi radni dan vjerojatno, ali evo još ni danas mi nije odblokirano. Dakle, mogu sve radnje raditi, gledat, samo ne mogu napraviti isplatu vidrov i poslati nekome dalje. Sad sam poslao na Skype chat ovome Aleksandru Bibi, koji je šef suporta, i zamolio sam ga da pogleda malo, ali evo i Mirjani Lazarevac isto ćemo pogledati da odblokiraju. Ne, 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 nema veze tu drugi pretraživač, dakle sami smo si blokirali i to recite svojima, recite svim svojim suradnicima, da ne klikaju. Jer moguće ako vi ulazite na nečiji, on dobije mail, on klikne i gotovo onda treba pisati u support i da se to odblokira. Malo im to sporije ide. Ja sam čak predlagao kad je došlo da taj dvostruka autentifikacija da ne diramo to ništa jer i mađari su rekli isto oprezno, još ne funkcionira kako treba, i e, još je to možda u nekoj testnoj fazi kako sam ja to vidio. Ja? Dakle, evo, e, isprobali smo barem kako dobro funkcionira blokada, ali vjerujem da će sutra to biti rješeno ako danas to nisu napravili i da ćemo imati otvorenu. E, što se tiče Zagreba, ja sam danas imao opet jako milion poslova, nisam stigao sve pospremiti, ali evo, obećajem vam, sutra ćemo e, znati cijenu. Okvirno mislim da bi cijena e, seminara u Zagrebu bila oko 20 eura. E, strašno su skupe stvari na koje nismo računali, e, sve živo naplaćuju. I, i, i moramo i kavu popiti između i taj, taj coffee break, break jel? on je isto dosta skup ali evo vidit ćemo za sada kako stoji 20 odblokira eto kod gospođe manje je to riješeno super onda vi imate više sreće nego ja i Mirjana super uh, sutra ćemo ću izračunati, još moram vidjeti neke stvari i da znam točnu cijenu, tako da niko ne bude u gubitku, jer radi se o preko 20.000 kuna za ovaj seminar i napravit ćemo da što manje bude, jel? a opet da nema niko nekih velikih troja. U glavnom na seminar su pet članova upravnog odbora potvrdili dolazak, znači direktor Skyve Capitala Kudrašov, Ineta Anđane koja je sada prva osoba u Skyve Capitalu, zatim Irina Volkova koja nama drži webinare za regionalne lidere, zatim Vladimir Maslov koji je pravnik i rješava te neke financijske poslova, i koga sam zaboravio, Sergej Sibirjakov koji je treći čovjek u kompaniji i odličan predavač, tako da ćemo imati pet predavača i mislim da tu trebamo, nažalost samo 200 mjesta imamo u Antunoviću i toliko ćemo karata i prodati i čim budu odštampane karte ja ću vam poslati da možete unaprijed prodavati te, te ulaznice evo imamo jednu poslasticu za kraj informacije, evo ja sam čak i mislio da će za pola sata to sve reći do 11.4. će trajati nova jedna akcija ajde da vas još malo držimo ovako u neizvjesnosti sada je trenutno akcija Šta su tu opet napisali? Aha, Nikica, dobro. Ok. Da, tako je. Hvala ti, Nikice, Još si pojasnio. Dobro je da imamo takve suradnike koji ono baš sve pojasne, onda nama je lakša koji smo tako malo površni. Traje akcija do kraja ovog mjeseca, dakle još koliko, 26. je danas. Znači, 2 4 još 5 dana. Svi koji ste kupili u 6. 7. 8. ili 9. fazi pakete možete ih ponoviti. Da li ste ih isplatili ili niste, sada ako imate još 3 4 rate neplaćene, opet možete klikniti na ponovi odnosno repeat i aktivirati po istim uvjetima dobit ćete isti bonus i isti paket kao kojeg, kojega ste pokrenuli u tim prošlim fazama. Dakle, to možete iskoristiti. Oni ljudi koji su kupili pakete da, da ne plaćaju na rate, nego odjednom, to su oni od 5, 10, 25 i 50 tisuća dolara, oni trebaju meni poslati jedan mail, znači ime i prezime, mail adresa, u kojoj fazi je kupljen paket, koji je naziv, broj tog paketa, tog certifikata, jel? I imate to tamo ovaj u back office-u i upisati e, datum čak i kupnje. Uglavnom te informacije i onda će oni ručno to otvoriti pa možete ponovo kupiti. Jer imamo i takvih investitora koji su kupili a to je stvarno veliki broj dionica. Recimo u sednoj fazi za 10.000 dolara je bilo 5, ,5 milijuna dionica. Tako da eto, ako netko to želi i sa 5000 smo imali, onda mogu isto ponoviti te faze. E sad, za sami kraj imamo novu akciju, to je neslužbena informacija dakle nije još dana, ali očekujemo ovih dana da bude, a vi se možete pripremiti. Trajat će do 11.4. dakle do kraja faze i vrijedit će za nove investitore. Znači kad oni budu objavili, novi investitori koji će se registrirati, i ako plate u roku 7 dana paket, dobit će 10% dodatni broj dionica. I to bi trebalo biti odmah vidljivo u back office -u. i mislim da neće morati pisati kao onih 5% što je bila akcija u Slovačkoj, još nije rješeno, evo da znate. Uglavnom i Mađarima nije rješeno, ni nama, ni Italiji. Evo dakle, svi novi investitori, ovi dana kad krene akcija, do kraja faze, do 11.4. dobit će 10% dodatnog bonusa. I da vidimo šta smo ovdje još imali, kako postati partner, to je Ok. Tri pokužen, da, Miloše, ako tri puta se pogreši onda će isto blokirati i onda opet moramo pisati u suportu e, Iris i Aljoša ne nije od danas nego kada oni službeno objave e, to je neslužbena informacija koju sam dobio prije sat vremena, točno dakle Eto, ako budete imali tako neke nove, možda sutra, prek sutra to budu objavili i onda će biti detaljno. Ovo je samo neslužbena, jer smo dobili od jednog člana upravnog odbora i evo da, da znamo da se pripremimo za to. U toku je Indonezijski sajam, u stvari ja mislim da je čak i završio, i jako uspješan je, predstavili su tehnologiju tamo, e, Indonezija znamo da ima tih desetak projekata, ja vjerujem da će junitski sad kad bude se vratio, tamo negdje poslije 20. Bilo bi super kad bi dobili informaciju u Zagrebu na seminaru, ali eto, kad dođe, dođe, uvijek će dobro doći, junitski je rekao, odnosno rekli su da će junitski predstaviti te ciljane projekte gdje ide sada gradnja neko je napisao danas u facebook grupi da li ide gradnja dakle evo za mjesec dana ćemo znati i lokacije i tako mislim da će o tome pričati kada obnovimo paket a treba nam dva nova investitora da li mogu uzeti samo iz tabele ovo je nešto nejasno. Dakle ako obnovimo paket gdje imamo taj paket gdje treba dva investitora, onda ćemo dobiti te bonus dionice. I to je, to je to. A iz iz tabele možete uzeti čak i sa share accounta, i sa bonus accounta i sa maina i sa glavnog, dakle sa, sa svih računa se mogu kupiti tamo. Aha, da li mogu uzeti iz, iz tabele i da li se računaju? Do sada je bilo e, da. Dakle, odgovor je da, ako nisu mijenjali, do sada je bilo da. Imali smo u subotici takve primjer i dobio je čovjek bonus. Evo, Kristijan zna, jer to su bili baš njegovi. E, da, u biti, uključite nekoga i taj kupi za 15 dolara, ali mora biti verificiran. Svaki mora biti verificiran i vi i ta dva investitora da bi vam se to priznalo. To, to je jasno. jel to je jedan od uvjeta za verificirane. Ako niste verificirani, ne možete sebi isplatiti bonus, ne možete poslati nekome, ne možete dobiti certifikat. Dakle, verifikacija je jako važna. Evo 20 sati 48 minuta. Ako imate, da, a valjda će nas odblokirati. Pratit ćemo, ja ću vam javiti. Ako mene odblokiraju, a vi meni javite isto vaše. Evo, ako imate još nekih pitanja, danas je bio ovako malo radni webinar. A... Dobro, evo, večeras ja mislim evo, da je bilo dosta informacija. Sve te informacije ćemo polako staviti u Facebook grupu, poslati na mail ljudima, jer ima još dosta ljudi koji nemaju Facebook. I 15 dolara minimum akcija ako računamo za ove za dva nova investitora. Tako da vam se isplati ako ne želite uzeti, ali morate prave osobe, neku baku, vašu tetku, punoljetna osoba mora biti. Jel? Punoljetna i verificirana osoba. Pa ima sa novosti sa sajmo u Indoneziji, to se objavljuje sve. Ja sam ovih dana bio stvarno ono što se tiče laptopa hendikepiran praktički u 5 dana nisam bio samo ono kad sam držao predavanja jer nije bilo kada jer krene se ujutro od 7-8 sati prvi termini i navečer se završava 11 ponoć i onda nemamo u Zagrebu i nemam internet i onda je to problem ali evo ovi dana smo tu pa ćemo staviti i nove stvari. Uglavnom na službenim stranicama ima, ali i u našu Facebook grupu gdje je uvijek zanimljivo. Evo Nemanja kaže ima li novosti o kriptovaluti. Nisam dobio ništa ekstra novosti osim da za peti mjesec pripremaju ali neka to bude službena objava, tako ne volim nije više ništa objavljivati, neslužbeno jer ljudi se uhvate, onda kažu ti si rekao. A ja sam rekao da je, da je neslužbena objava i da je moguće biti. A on će reći opet ti si rekao da će biti tako. To je tako, ljudi čuju ono što žele čuti, a ne čuju pravo pa bolje da to bude tako. Za 15 dolara dobijate 20 je znači dobijate 300 akcija. Saša, mi smo imali ovaj e, slučaj baš u subotici da je 2 sa 15, mislim da je Kristijan to radio i da je dobio. Evo, Miloš isto zna da, tako je. Da, baš smo to tamo isprobali i i to je to je to, da. E, utility token je najbolji izbor, naravno. To znamo zato što ga najviše zemalja prihvatilo i razgovarao sam sada u Ljubljani sa jednom osobom koja se malo više razumije u te kriptovalute i stvarno kaže da ako to bude to što vi govorite da će biti, to je jedinstveno i to nema u svijetu. Dakle da je jedno čitavo gospodarstvo i proizvodnja i i e, da će se naša kriptovaluta odmah imati namjenu, primjenu, to, to recimo to mnogi teže, a ne mogu godinama uspjeti. Jel? Jer pazite, ako bude... Ako bude izdana ta kriptovaluta, jel, ne znamo kako će se zvati, ni, neće biti Skyway Coin, ni Skycoin, jer već postoje, mi ćemo imati neko vrijeme, da li 3 mjeseca ili nešto duže, u pretprodaji po minimalnim cijenama. Dakle, onaj koji plati paket od 100 dolara ili od 100 tisuća milijon, platit će istu cijenu. To su nam obećali da će biti tako. To je jako važno, jer svako će moći kupiti sebi. Za raspodjelu bonusa ne znamo kako će ići, da li će ići isto tako do 24. dubine neki kažu neće, neki kažu hoće, dakle to su isto nagađanja, pa nećemo govoriti o tome. Uglavnom, evo kako budemo imali nove informacije, tako ćemo i reći. Ali u svakom slučaju bit će interesantna investicija za svakoga, jer za godinu dvije to će puno više isto vrijediti. E sad to ne znam. Da li ćemo plaćati snagu kopanja ili kako će biti izdano. Ja ne znam, ja mislim da će oni izdati nešto kao ripple, odjednom sve i, i da će se tako prodavati. Ne znam da li će biti rudarenje. Jel? Kako izvor nasljednika rudi? Pa sad na pamet ne znam nija. Ali ima tamo, kad se uđe u back office, -u, ima tamo podešanja podešenja, podešenja i tamo ima onaj na engleskom interior, paš tako piše. I tamo se upiše ime, prezime, telefon i email adresa, klikne se save i to je to. Pospo, ja sam zaboravio. Da ostaješ za kasnije. A ko će se svega toga sjetiti? Ok. Na sajni završi sa tim. A, pa to je za ugovor. Da, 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 da. Da, da, da. Da za kasnije, da. Da, Ok. Tako je. Evo, koji znaju dobro engleski odmah su se sjetili. Ja nisam odmah pomislio da je to na potpisivanje ugovora, ovaj, da, eto. Hvala na podsjetniku. <laughs> Ništa, onda se sredu vidimo u Beogradu, četvrtak se vidimo u Osijeku, onda nam dolazi Uskrs, prvo jedan, pa drugi, pa ćemo se malo odmoriti i onda se spremamo za zagrebački seminar. E da, to samo da kažem, 150 kuna, odnosno oko 20 eura će biti noćenje u Zagrebu. To svi koji budete htjeli ćete mi se javiti. Ako želite o Antunoviću, doći će jednokrevetna soba 800, oko 800 kuna. A dvokrevetno će biti oko 950 kuna. Evo, ako želite i tako. Možemo birati. E, mislim da ćemo organizirati autobus iz Beograda, iz Osijeka. Iz Slovenije će mnogi doći. E, Italija, Mađarska, Ukrajina, Slovačka, Njemačka, Austrija. Bosna, Hercegovina, Srbija, možda iz Crne Gore neko dođe, Makedonije, Estonija, Latvija, Rusija. Evo, imat ćemo pravi međunarodni seminar, pa barem jedno 12-13 zemalja. E, mislim da je danas bilo dosta informacija. Želim vam svima ugodnu večer. Hvala što ste bili prisutni na današnjem webinaru. I čujemo se na sljedećem webinaru. Laku noć svima.